Pratimo sve ono što se događa i u Sjedinjenim Američkim Državama. Pratimo situaciju prije svega vezano za sivo obojane države u kojima još uvijek čekamo odgovore na pitanja o glasovima. Možemo ih ukratko i pogledati. Za početak Nevada. Razlika je vrlo mala, 49,3 naprema 48,7% u korist Bidena. U ovom trenutku još uvijek nisu počeli pristizati novi glasovi. Fali 14% glasova, a razlika je 8000. Idemo se sada pomaknuti sa Nevade na ostale zemlje. Ovo je Arizona. 11 elektorskih glasova. Pretpostavljam da ste prateći naš program naučili sve o tome zašto su oni važni. Oni u konačnici odlučuju. I ovdje je razlika relativno mala. 69000 u korist Bidena i još uvijek nedostaje 14% glasova da bi oni mogli biti analizirani. To su ove dvije zapadne zemlje u kojima u ovom trenutku prednost ima Biden. Mi prelazimo sada na istok SAD-a. Idemo pogledati najprije Georgiju. 16 elektorskih glasova nosi Georgija. Ovdje vodi Trump, međutim i ta se prednost topi u ovom trenutku. Ona iznosi 0,4%, odnosno prevedeno u brojke. Razlika je otprilike 22.000 glasova, a nedostaje još 4%. Znači, sasvim dovoljno da se i ovdje priča rasplete u bilo kojem smjeru. Na početku emisije smo vam i uživo pokazali snimku upravo iz Atlante, iz Georgije, atmosfere u kojoj zaposlenici državni broje glasove koji su pristizali poštom. Njih je bilo više nego ikad upravo zbog korona krize, a korona kriza bila je i tema izbora, možda i najdominantnija, i o njoj će svakako u konačnici ovisiti kome će od dva kandidata ići glasovi. Ovdje se u Georgiji nada prije svega Biden preokrenuti situaciju. Idemo malo na sjever, idemo do Pensilvanije. Još ćemo malo samo pričekati da nam se pokažu podaci. Pensilvanija je država koja potencijalno sama može riješiti sve. Dakle, u ovom trenutku 213 glasova, procjenjuje se da će imati Trump od 270, Biden 253. Uspjeli Biden okrenuti Pensilvaniju, priča je riješena. A situacija u ovom trenutku izgleda ovako. Čekamo 9% glasova, a razlika između kandidata je otprilike 2%. Jasno vam je da se i ovdje sve može preokrenuti. Trump je imao ogromnu prednost, međutim, ona se nakon toga istopila na nekakvih 150.000, otprilike ću tako zaokružiti, 150.000 glasova. Čekamo još uvijek odgovore na pitanja oko toga kako će u konačnici glasati Pensilvanija. I možemo još samo za kraj, šetajući po ovim državama, spomenuti, dakle, North Carolina, Sjevernu Karolinu. Tamo je 15 elektorskih glasova, tamo Trump ima također u ovom trenutku prednost. Međutim, još uvijek je 5% neprebranih glasova. Ponavljam, pitanje svih pitanja je kako glasaju ljudi koji su glasali poštom. S tim da je tu situacija različita na istoku i na zapadu. Očekuje se da su na istoku glasači poštom bili uglavnom glasači koji su nezadovoljni odgovorom države na korona krizu i strahuju od njezinih posljedica. Željeli su izbjeći glasačka mjesta. S druge strane, na zapadu je situacija utoliko drukčija što tamo čekaju glasovi iz udaljenih okruga, a u tim udaljenim okruzima mnogi od glasača skloni su Donaldu Trumpu. Još uvijek je sve na vagi. O tome su govorili i danas u našem programu stručnjaci koji su nam se javljali uživo iz Sjedinjenih Američkih Država. Za početak perspektiva iz Arizone u kojoj Biden u ovom trenutku vodi, ali tanko. Fokus je u tom intervju bio sa gospodinom Goodmanom sa tamošnjeg sveučilišta na dezinformacijama koje su i ove kampanje bile vrlo utjecajne. No, ove prosvjednike potiču dezinformacije koje Trump i osoblje njegove kampanje retvitaju cijelo vrijeme. Krenula je jedna glasina da ako koristite određeni tip kemijske, da će to dovesti do toga da glasački listići budu nevažeći. I ta se priča, odnosno glasina, proširila Twitterom. Jedan od članova obitelji Trump to je
proširio i zapravo se govori o Sharpie Gate-u. Sharpie je jedan tip kemijske. No, dakle, činjenica da dužnosnici moraju izlaziti sa službenim izjavama i da zapravo moraju uvjeravati ljude da to nije točno, to je nešto što je bez presedana. Dakle, takve priče su bez presedana. Dakle, mislim da stvari neće ići glatko, ali samo vam pokazuje gdje smo u pogledu uloge dezinformacija i glasina koje se šire Twitterom i na društvenim mrežama i koliko to disproporcionalnu ulogu igra na ovim izborima diljem SAD-a. Iznimno napeta situacija u Sjedinjenim Američkim Državama i iznimno podijeljena zemlja u ovome trenutku. Vidimo to od svih i čujemo od svih naših sugovornika kako u Hrvatskoj, tako i u SAD-u. I situacija u kojoj svaka informacija može biti delikatna i u kojoj doista vrlo malo glasova u konačnici s obzirom na njihov izborni sustav može odlučiti mnogo toga. Vratit ću se nakratko na primjer Pensilvanije koja nosi 20 elektorskih glasova od potrebnih 270 da biste ostvarili pobjedu. Međutim, tih 20 pensilvanijskih elektorskih glasova neće biti raspoređeno u odnosu na postotak glasova, nego će onaj od kandidata koji bude imao najviše glasova dobiti svih 20. Na taj način već u startu drugi puta dezavuirate na neki način volju glasača. Prvi put ste doveli u pitanje kada ste ih pretočili u elektorska mjesta jer nemaju sve savezne zemlje adekvatno raspoređen broj elektora. Tu je interesantan primjer Kalifornije u kojoj je potrebno tri puta više glasova za jedno elektorsko mjesto u odnosu na primjer neke manje države poput Wyominga. Inače, što se Kalifornije tiče, možemo je odmah ispomenuti, ovdje poprilično premoćno 65-32% vodi Biden. Inače, tomu je i baza sa tih 55 elektorskih mjesta na neki način krenuo je u akciju. Zadržat ćemo se još malo na sjeveru, odnosno kod Velikih jezera. Wisconsin i Michigan su ovdje šrafirani. Zašto? Zato što je CNN, od kojeg uzimamo podatke, vrlo, vrlo oprezan oko okolnosti u kojima će proglasiti da je u nekoj zemlji neki od kandidata vodeći. Što se tiče Wisconsina, koji nosi 10 elektorskih mjesta, u ovom trenutku Joe Biden ima prednost od samo 20.000 glasova. Međutim, izbrojano ih je 99% i oprezno, ali ipak u CNN-u procjenjuju da je ipak to u konačnici Bidenova pobjeda. Michigan, s druge strane, dakle, 16 elektorskih mjesta, vrlo važan. Imajte na umu da se na početku Michigan na svim kartama označavao crvenom bojom. Činilo se da će Donald Trump odnijeti ondje pobjedu. To je, međutim, prva zemlja u kojoj je Biden uspio preokrenuti trend u svoju korist. U ovom trenutku također 99% izbranih glasova i u ovom trenutku Bidenova prednost viša od 120.000 glasova. Napeto je, dakle, i dalje očekujemo i objave kandidata i njihovih timova tijekom ove večeri. U međuvremenu poslušajte i što je profesor Kahl sa South California University-a govorio danas u našem programu o problemu koji je prepoznat u američkom društvu s jedne strane kao balkanizacija SAD-a, doslovno tako. S druge strane, upozorava i na činjenicu da postoji jedan, po njegovom mišljenju, prepoznatljiv okvir u kojem se onda događaju greške u anketama, jer kaže, mnogi Amerikanci glasaju za Trumpa iz vrlo sebičnih motiva, jer on obećuje da će napraviti ono što se njima sviđa, ali nisu spremni javno priznati. Zbog toga nisu spremni ni u anketama otkriti da će za njega glasati. Kaže profesor Kahl, pokazalo se da su najbolje rezultate pokazivale one ankete koje su postavljale pitanje kako će glasati vaši susjedi. Ljudi naprosto ne žele priznati da će činiti nešto sebično, a ruku na srce i nešto rasistički. Dakle, Trump je osoba koja se identificira sa nacionalističkom, rasističkom retorikom i to je ta stigma. Kada u Americi govore o balkanizaciji, ne govore samo o političkoj fragmentaciji, nego o nasilju.
i postoji ideja o oružanim, odnosno naoružanim paravojskama i toga da će se situacija izmaknuti kontroli. I to se koristi kao način da se ljude zastrašuje, odnosno da se šokira Amerikance. Dakle, ne mislim zapravo da je primjereno govoriti o Balkanu na taj način i svakako ne mislim da je primjereno na taj način govoriti o SAD-u. Drago mi je da u našem studiju i u našem programu mogu pozdraviti i sljedećeg gosta, to je bivši ministar vanjskih poslova i bivši saborski zastupnik gospodin Miro Kovač. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledateljima. Razgovarat ćemo u nastavku programa upravo o onome što je i vaša uža specijalnost, ako tako mogu reći, međunarodni odnosi. Međutim, kao uvod samo da pokažemo gledateljima nove tweet poruke, nove tweet objave Donalda Trumpa. Prije 4 minute objavio je rečenicu koja glasi, sad ćemo je ponovno, nadam se, vidjeti. Kaže, ostvarili smo veliku legalnu pobjedu u Pensilvaniji, bez pojašnjenja na što je mislio. Prije toga, poručuje prije sat vremena, bilo koji glas koji stigne nakon izbornog dana ne smije biti pobrojan. Također je i prije toga objavio tweet koji je napisao velikim slovima, prestanite brojati. Gospodine Kovač, za početak, kako doživljavate ovaj rasplet u posljednja 24 sata američkih izbora, imajući na umu da je tek sad postalo neizvjesno? Vrlo je tjesno, to smo mogli očekivati, posebno ako smo se pokušavali objektivno informirati čitajući razne ankete i medije, znači ne samo ankete koje su bile motivirane interesom na pobjedi jedna strana, ako se moglo gledati razne izvore informacija, imao sam tu mogućnost. A ovo što se tiče gospodina Trumpa, pretpostavljam da je tražio da se u Pensilvaniji ne smije uzeti u obzir onaj dopisni listić koji je stigao poslije utorka, poslije izbornog dana. Mislim da se o tome radi, ali ne želim se previše špekulirati. Međutim, koliko je, ako to tako mogu formulirati kao pitanje, koliko je mudro od njega da se fokusira upravo na taj element, odnosno da dovodi u pitanje sustav dopisnog glasanja u zemlji u kojoj, čini mi se, ako gdje drugdje tamo, ne bi smjelo biti dvojbe u sigurnost sustava? Ovo je sada borba za politički opstanak, borba za moć i gospodin Trump je svojim timom ocijenio da mu prijeti opasnost od gubitka izbora temeljem dopisnih glasova, dopisnih listića. Zbog toga je i za vrijeme kampanje o tome govorio, to dovodi u pitanje, to su mnogi osuđivali u SAD-u, izvan SAD-a, međutim to njega ne zanima, on to gleda čisto u sferi političke moći i borbe za opstanak i koriste svim mogućim sredstvima kako bi pobjedio na izborima koji su održali u utorak. Jučer brojni analitičari u našem programu ono što sad očekuje SAD promatrali su iz perspektive Trumpove pobjede, prije svega jučer ujutro. Danas više situacija nije takva. Usudite li se vi uopće u ovom trenutku spekulirati o tome kako bi izbori mogli završiti? Kad sam bio kod vas u studiju prije 4 godine, bio sam friško došao iz SAD-a, bio sam u New Yorku na općoj skupštini Ujedinjenih naroda. Bio sam čini se jedini u Hrvatskoj koji je u političkoj sferi prenio mišljenje iz SAD-a da bi mogao pobijediti Trump. Ovoga puta sam skloniji vjerovati nakon svih ovih recentnih događanja da je pobjedi bliži gospodin Biden, ali to je sada pitanje prebrojavanja listića i na kraju krajeva odluka je to američkih građana, američkih birača. Oni su dali svoj glas. I na kraju ćemo vidjeti kako će taj proces završiti ili pobjedom gospodina Bidena ili pobjedom gospodina Trumpa, ali ja bih sa vašim dopuštenjem ipak prebacio fokus na nas ovdje u Europi. Mi nećemo moći utjecati na ishod izbora u SAD-u, ali možemo biti puno angažiraniji kada je riječ o tome kako u budućnosti urediti odnose sa SAD-om. Što mi u biti hoćemo mi, Europljani, mi Hrvati kao članovi Europske unije i NATO saveza u odnosu sa SAD-om. Želimo li mi dalje sjediti sa strane, lamentirati i plakati
kada netko ne intervenira ili intervenira kad je riječ o SAD-u, ili ćemo početi razmišljati aktivnije na liniji onoga što je rekao gospođa Merkel prije 3 godine, da ćemo morati početi uzimati stvari u svoje ruke i puno više skrbiti sami o svojoj sigurnosti, o sigurnosti na europskom kontinentu. Ja sam sklon ovom razmišljanju da resetiramo odnose, da tu transatlantsku zajednicu održimo u ovim danas teškim uvjetima natjecanja tržišnog i sa Kinom prvenstveno, ali da zauzmemo puno aktivniji stav kao članice Europske unije, kao članice NATO-a i da kažemo Amerikancima, naravno, mi se natječemo isto u toj zajednici za resurse, idemo napraviti novu podjelu poslova i idemo mi, Europljani, preuzeti više odgovornosti na europskom kontinentu. Ja, gospodine Kovač, mogu li ovo što govorite ovako protumačiti? Europska unija mora odrasti, odnosno ne smije više biti politički patuljak. Europska unija, mi smo ponosni članovi Europske unije i sukladno svojoj snazi možemo dati svoj doprinos. Europska unija mora, to je moje uvjerenje, uzeti stvari u svoje ruke i puno više raditi, na primjer, na području jugoistočne Europe. Želimo li mi sada, nakon pobjede Trumpa ili Bidena, i dalje gledati sa strane što se događa konkretno u Bosni i Hercegovini, ili ćemo reći, ok, idemo sjesti za stol, sad imamo 25 godina obljetnice od parafiranja Daytonskih sporazuma i za mjesec dana potpisivanja u Parizu, idemo sjesti Amerikanci vidjeti koliko se vi želite angažirati. Ako se ne želite puno angažirati, onda ćemo se mi kao Europljani malo više angažirati da stabiliziramo stanje i da te zemlje, posebno Bosnu i Hercegovinu, dovedemo na put integracije u europsku obitelj. Moje sljedeće pitanje je, upitno je, čini mi se, koliko neka pojedina europska zemlja može na istoj razini razgovarati sa SAD-om. Međutim, Unija sigurno može. Međutim, da bi Unija mogla razgovarati na istoj razini sa SAD-om, mora postojati zajednička vanjska politika, a nje, čini mi se, nema ako sve zemlje ne budu spremne na neki način prepustiti taj dio operacija centralnom mjestu, odnosno Briselu. Je li to po vama nužno? Pa mi ćemo morati na tom planu napraviti iskorak. Koliko ja shvaćam razvoj situacije u mnogim zemljama, mi posebno na tom području imamo mogućnost i prebroditi taj jaz između istoka i zapada u samoj Europskoj uniji. Ako razgovarate sa onim zemljama za koje se smatraju Berlinu i Parizu problematičnima, iz perspektive Berlina i Pariza, to su, na primjer, Poljska i Mađarska. Vi ako želite sa Poljacima i Mađarima raditi na planu sigurnosti, jačanje obrambene suradnje, imat ćete partnere. Znači, idemo tamo više surađivati gdje postoji konsenzus, gdje se konsenzus može stvoriti, a to je pitanje sigurnosti, pitanje i vanjske politike. Tu možemo, u to sam uvjeren, puno više postići i to je naša dužnost. Mi, Europljani, mi, Hrvati, Europljani, članovi Europske unije, imamo dužnost skrbiti o sigurnosti na našem kontinentu. I mi moramo to reći ofenzivno našim prijateljima u SAD-u. Idemo se dogovoriti. Mi ćemo preuzeti puno više odgovornosti za Europu. To je naš kontinent. Kad već govorimo prije svega o ovom položaju Hrvatske, odnosno odnosu Hrvatske, Europske i SAD-a, kako biste vi hrvatsko-američke odnose u ovom trenutku ocijenili? Pitam vas to zato što je jučer u našem programu zastupnik Bartulica prozvao vladu Andreja Plenkovića, rekavši da iza nas 4 godine propuštenih prilika za suradnju s SAD-om. Mi sa SAD-om imamo tradicionalno dobre odnose. Na papiru? Imamo jako dobre odnose, odnose koji su kvalitetni. Imamo jednu simpatiju u Hrvatskoj, u hrvatskom narodu za SAD. Imamo jako puno svojih iseljenika u SAD-u. Imamo 3 američka predsjednika koji su bili u Hrvatskoj. Imamo Nixona, 70. godine za vrijeme Jugoslavije, bio u posjetu Hrvatskoj. Imamo gospodina Clintona, 96. godine, doduše ne na Pantovčaku, ali je bio na susretu sa predsjednikom Tuđmanom. I imamo susret sa gospodinom Bushem, kad je bio predsjednik vlade gospodin Sanader i predsjednik Republike gospodin Mesić. Prema tome, imamo jednu dobru tradiciju, ušli smo u NATO savez, imali smo podršku SAD-a kad je trebalo
okupirana područja 1935. godine vratiti pod naš suverenitet. Imali smo podršku za minu reintegraciju istočne Slavonije, znači Podunavlja. Prema tome s Amerikancima su odnosi kvalitetni, posebno na sigurnosnom planu. Ono što možemo naravno još puno više činiti jest da pojačamo gospodarsku suradnju, samo je recimo jedan nekoliko brojeva. S Amerikancima smo na nekih pola milijardi eura ekonomske razmjene, dok recimo sa Njemačkom ili sa Italijom imamo 10 puta više. Tako da prostora ima, mogućnosti ima, ali na nama je naravno da budemo na tom planu aktivniji. Koliko čujem, radi se na potpisivanju sporazuma o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja. Ako se to dogodi ili kada se to dogodi, to će biti jedan poticaj da jače razvijamo ekonomske odnose. Isto tako je dobro da ćemo imati terminal za ukopljeni plin na severu Jadrana i to će biti jedna mogućnost jačanja ekonomskih odnosa. Samo informacija koja je upravo stigla, pojašnjenje zapravo tvita koje je objavio Donald Trump. Agencije su upravo objavile kako je u pozadini onog tvita o tome da je izvojao veliku pravnu pobjedu. To bi trebao biti zapravo točan prijevod tvita. Činjenica da je njegova kampanja na sudu izborila pravo da prisustvuju u Filadelfiji brojanju glasova. Na taj način, pretpostavljam, i samim vlastima je jednostavnije dokazati da se ništa ne krije, odnosno da će doista onda predstavnici Trumpove kampanje moći pratiti uživo o kojim je to zapravo dokumentima riječ. Ali prije što se vratim, još imam nekoliko pitanja vezanih za sam SAD i unutarnje odnose. Spomenuli ste, gospodine Kovač, ovaj moment LNG terminala. S druge strane, danas na početku emisije moja gošća Mirela Ahmetović dovodi u pitanje ekonomsku isplativost tog terminala. Međutim, je li u toj priči terminalu, kao i u priči o vojnim avionima, u pozadini ono na čemu inzistira Zoran Milanović, a to je da u odnosima s Amerikom ponekad morate pristati na neke poslove koji možda nisu nužno sami po sebi isplativi, ali za sobom vuku neke druge beneficije. Je li tome tako i je li to pošteno? Vojna suradnja, i u ovom slučaju ekonomska suradnja, ovaj primjer i vojnih aviona i primjer terminala na severu Jadrana pokazuju da postoji kontinuitet u vanjskoj politici SAD-a. Znači, ostane li gospodin Trump predsjednik ili to bude gospodin Biden, tu se ništa neće promijeniti, kao što je i gospodin Obama, njegova administracija, kad je gospodin Biden bio potpredsjednik, inicirala taj projekt terminala. U to vrijeme se inače razrađivao i koncept koridora sjever-jug, to je se kasnije pretvorilo u ovu inicijativu Triju mora pod gospodinom Trumpom, znači to je izvorno projekt gospodina Obame i gospodina Bidena, a narodovojna suradnja, ona je bila vrlo razvijena 90. godina. Prema tome, to pokazuje da tu se ništa konkretno promijeniti za nas u Hrvatskoj neće. Mi imamo sreću da smo imali iskustvo suradnje i sa gospodinom Bidenom i sa gospodinom Trumpom. Gospodin Biden je, inače, ako me pamćenje dobro služi, pomogao aktivno da se i neki partneri u Europskoj uniji koji su bili malo skeptični oko našeg ulaska u Europsku uniju, da se privole, da pristanu na davanje suglasnosti da završimo pregovore o članstvu Europske unije 2011. godine. Znači, neovisno o ishodu, za nas u Hrvatskoj primarno je važno da gradimo te odnose sa SAD-om, ali i da damo svoj doprinos jačanju svijesti u Europi, u Europskoj uniji, da moramo puno više činiti na tome da budemo mi ti koji će skrbiti o sigurnosti Europi, a mi Hrvati, koji smo susjedi Zapadnog Balkana pod navodnicima, ne volim taj izraz, tako se zove ta grupacija zemalja, znači jugoistočna Europa, znači jugoistočno od nas, počevši sa BiH i Crnom Gorom, da te zemlje privedemo k sebi u europsku obitelj i da mi na tom planu, mi kao susjedna država, zemlja koja potpisa sporazum iz Daytona, zemlja koja ima Hrvate kao narod koji drži otvorenu BiH,
sa iskustvom koji imamo kad je reč o jugoistočnoj Europi, da mi budemo ti koji će pomagati da se ta svijest dalje pojačava kod naših partnera u Europskoj uniji. Mi moramo taj problem riješiti i te zemlje dugoročno integrirati u europsku obitelj, da ne ostanu, što je rekao jedan naš susjedni predsjednik vlade prije 10 godina, da to ne bude crna rupa na karti Europe. Jeste li zabrinuti za moguću destabilizaciju SAD-a s obzirom na oružane skupine koje manifestiraju svoju prisutnost, bilo ih je i pred biračkim mjestima, a količine kultura oružja inače su tema vruća, čini mi se, u SAD-u. Bojite li se vi destabilizacije najveće zemlje, odnosno najmoćnije zemlje svijeta u slučaju da rezultat bude takav da nekoj od strana bude davao prostora za spekulaciju o nepravilnostima? Iskreno govoreći, ne bojim se destabilizacije. Ako se dogodi, što trenutno vrlo izvjesno, idemo prema tome da gospodin Biden bude izabran za predsjednika SAD-a. On je imao sinoć jedan vrlo pomirljiv govor u kojem se obratio svim Amerikancima bez obzira na političke preferencije, bez obzira na to kome su dali glas. Očekujem da će se tamo stvari smiriti. Očekujem da će biti među republikancima puno ljudi koji će htjeti da se stvari tamo normalno odvijaju do inauguracije 20. siječnja. A ovo što mi danas svjedočimo ne samo u Hrvatskoj, nego i u drugim zemljama razvijenog svijeta, pa tako i SAD, jest da pratimo stvarnost temeljem ne samo televizije poput vaše, nego društvenih mreža. Toga prije nije bilo. Znači, sve intenzivnije, sve puno brže. Vi danas ne morate više slati faks ili telexom vijesti slati u neku državu, nego doslovno otvorite svoj smartphone i sad nas vodice razgovaramo. Vi meni za vrijeme našeg razgovora čitate tweet gospodina Trumpa. Toga nije bilo prije 20 godina, znači stvari su se promijenile. Znači, na taj način pratimo i vijesti ne samo u Hrvatskoj, nego u SAD-u. Sve je puno intenzivnije, ali moja osobna procjena je, i volio bih da budemo pravo, da ako se dogodi promjena vlasti u SAD-u koja se trenutno nazire na razini predsjednika SAD-a, da neće biti ništa dramatično. Na kraju, gospodin Biden će morati surađivati sa Senatom, u kojem, kako sad stvari stoje, ipak republikanci zadržavaju prednost. Prema tome, bit će osuđeni jedina druge i na kraju krajeva posljedno jedna politička kultura SAD, ona jest, rekao bih, to jedna vrlo živahna demokracija, ali vidimo sad u ovoj podijeljenosti da ipak sustav funkcionira. Za sam kraj jedno pitanje za vas osobno. Povukli ste se iz aktivne politike posljednjih mjeseci. Čini mi se, spekulira se da se vraćate u diplomaciju. Ja trenutno pišem jednu knjigu i za koji mjesec ćemo je objaviti. Hoćete li nam otkriti temu? Kad dođe vrijeme. A hoćete li nam odgovoriti na ove spekulacije? Vraćate li se u diplomaciju? Trenutno pišem jednu knjigu i kad dođe vrijeme ja ću vas osobno pozvati na promociju. Dobro, a u slučaju da vam ponude da se vratite u diplomaciju? Trenutno se bavim pisanjem te knjige. Sve ste pitanja sada ostavili otvorena oko te knjige. Čekamo je s nestrpljenjem. Hvala vam na sudjelovanju u emisiji. Hvala lijepa. Kratak predah, dragi gledatelji, nastavljamo pratiti situaciju u SAD-u.